Najpoznatija zagrebačka ulica, mjesecima pusta zbog epidemije i potresa, danas se pretvorila u golemu pozornicu na otvorenom. Projekt Ilica kvart donio je, kako su ga nazvali, potresno dobar tulum. Ples, teatar, likovna umjetnost, moda, hrana, mnoštvo građana i entuzijazam od jutra u Ilici. Ovaj potres je pokazao da je Zagreb, nažalost, zapušteniji nego što smo mislili, a krenuli smo od praznih zapuštenih prostora, ali nam je bilo bitno raditi community art, umjetnost u zajednici, znači da ona izađe van institucija na ulicu. Glavni ovogodišnji festivalski partner, kazalište Gavela, nakon potresa označeno žutom i crvenom naljepnicom. Gledatelji zato ne mogu u kazalište, ali Gavelin ansambl iznimno danas izišao je na ulicu. Publika je glumce gledala u izlozima, na probama i predstavama, čak s njima i glumila. Zanimljiv malo neki eksperiment da cijelu tu priču, jednu konvencionalnu, da ju izmjestimo u jedan drugi kontekst, dobije neka nova značenja. Mislim da je zanimljivo i publici, a i nama. Genijalno zato što smo se svi kolege iskupili ponovno zajedno, da smo tu, da imamo taj neki osjećaj da smo ponovno na sceni, jer evo 2 mjeseca, to je za glumca zbilja predugo. Mislim da je ovo svima stvarno trebalo i po reakcijama ljudi svi su jako sretni, ispunjeni srca. Građani oduševljeni. Prekrasno je, to je, a vidi se da je, mislim, to je uvijek posjećeno, a pogotovo sad nakon ovih restrikcija. Odlično, sve na vrhunskoj razini. Ovo je super, napokon Zagreb diše. Šteta da nema turista, da vide kako je dobro ovdje. Najvažnija je poruka festivala da je u vremenu socijalnog distanciranja nužna socijalna solidarnost i zajedništvo, te da grad čine građani, a bez kulture grad nema održivu budućnost.